Ovaj dječji vrtić koji je projektirao arhitekt Marin Vinički gradi se prema NZEB standardu, odnosno on će biti zgrada gotovo nulte energije. To znači da će imati nisku potrošnju energije i koristiti obnovljive izvore u iznosu od minimalno 30% ukupne energije iz neposredne blizine zgrade. Postoji li čarobna formula za takvu gradnju, pitali smo 3 arhitekta, profesora s fakulteta, istraživača s Energetskog instituta te arhitekticu iz privatnog sektora. Formula je čarobna, a glasi pažljivo, minuciozno, vodeći računa o svim energetskim tokovima unutar zgrade i rezultat se može postići korištenjem tehnologija koje su nam danas svima dostupne, koje već sada koristimo u projektima, u zgradama. Dakle, to je čarobna formula. U odnosu na dosadašnje projektiranje, osnovno je da sve struke moraju tjesno surađivati. Prvenstveno se misli na arhitekte koji projektiraju prostor, na inženjere koji izračunavaju fiziku zgrade i na strojare. Što se tiče izolacije zgrada i kuća, propisi se ne mijenjaju. Vrijede isti kao i unatrag 5 do 6 godina. Ono što se mijenja je obveza ugradnje prozora i vrata prema RAL standardima. Radi se o trakama koje su zapravo brtva, ima unutarnja i vanjska, koja sprječava da tu dođe do nekakvih prodora zraka ili do nekakvih gubitaka topline. To se može i termokamerama isto tako provjeriti kao i tim testom. Riječ je o blower door testiranju zrakopropusnosti zgrade, koje je obvezno prije tehničkog pregleda zgrade. Ali možda ga je mudrije napraviti i ranije. Već u toku izvedbe ili prije samih završnih radova polaganja završnih obloga u zgradama provjeri zrakopropusnost kada su svi elementi ovojnice riješeni zrakopropusno, da ako postoje neki propusti da se rješavaju tijekom gradnje, a ne kad je kuća finalizirana, jer to onda iziskuje i dodatne troškove. I tu se pojavilo pitanje hoće li zbog zrakopropusnosti nove kuće biti pravokutne kutije bez kamina. To nije točno. NZEB zgrada nije definirana onim što je u nju ugrađeno ili od čega je napravljena. NZEB zgradu određuje isključivo primarna energija koja je potrebna za zagrijavanje te zgrade. Definira je potrebna toplinska energija koja je donekle ograničena, međutim nije ništa strože ograničena nego za ostale zgrade koje nisu NZEB. Za takvu gradnju svakako su važni i educirani građevinari. Sigurno da u ovom dijelu edukacije radne snage nam nedostaje ljudi i to je nekakva edukacija koja nije brza, znači treba određeno vrijeme da se prilagodi i građevinski sektor tome, a imamo problema trenutačno sa građevinskim sektorom i manjka radne snage. A jesu li radnici educirani? Možete provjeriti kroz reference. S druge strane, važno je da na gradilištu postoji nadzor i uz sinergiju različitih struka ubrzo će zgrade nulte energije postati standard koji se gradi, a ne samo nešto propisano zakonom. Jer krajnje je vrijeme da se počnemo odgovorno ponašati prema planetu Zemlji.